Nastaviti tradiciju koja na ovim predjelima postoji odlučili su mladi članovi Konjogojske udruge Sikirevci. Već treću godinu za redom u svome selu održavaju manifestaciju Čija kola. Obnovili smo to mi kao mladi što smo preuzeli udrugu, obnovili smo to, bilo je to prije, ali je bila stanka jedna od 10 godina, pa smo se skupili u družini da opet to vratimo u selo i evo treća godina i zadovoljni smo i odazivom i sa ljudima i sa zapregama. Danas broje 30 članova, od čega je polovica mladih. Samo natjecanje u sklopu manifestacije bilo je održano u više disciplina, a sudjelovalo je čak 13 svatovskih zaprega iz svih krajeva Slavonije. Manifestacija je zamišljena prvo povorkom zaprega svatovskih kroz selo, da ljudi vide, da se pokaže ono što se ima i za čeg se živi, za čeg se radi. Onda nakon toga imamo natjecanje sa kolima, u čunjevima, preciznost i brzinska utakmica i na kraju tekličko jahanje. Odlukom sudaca najljepša zaprega je bila ona Nikole Dubravca, člana Konjogojske udruge Vranac iz Gradišta. Raznoliki zaprega iz svakog kraja i stvarno su se svi okitili iz koje kraja dolaze, kao što smo i mi sa svojim okitili, ali evo nismo očekivali. Okitili ste se pravo baš tako kako ste išlo prije u svatovi, ili tako? Baš tako, kako se išlo u svatovi, išli smo nas dva momka, evo 4 cure vozimo povezane u marame. Mi smo već standardna ekipa, idemo, eto ove godine se je mašilo, vinkački na, na vezove idemo, ali eto, već 3-4 godine tako se skupimo i spremamo jer volimo. Nagradu za najupareniju zapregu dobio je Tomislav Ivić iz Lužana, dok je najmlađa jahačica sa 17 godina bila Valerija Topić. Najmlađa jahačica ovdje u Sikirevcima, evo nagrada. Koliko dugo se inače baviš već konjima? Pa 2 godine. Mm-hmm. Ali prije sam isto jahala, pa smo onda nismo imali konje, pa onda opet i evo sad smo aktivni. Zato treba imati samo srce i voliti ih i onda će i oni voliti nas. Ko su ova dvojica ovdje kod tebe? Ovo je Norton, Majstvo Zamara, a ovo je Favori, Favori Krabe. Lipicanci? Da. Koliko inače obitelji imate konja? 9. Iako je sama manifestacija ostvarena kroz inicijativu Konjogojske udruge Sikirevci, od velikog im je značaja i podrška općine. Kad vidite da se neko ovako trudi, kako moramo podržavati, ali jednostavno moramo, kako su naši stari ostavili nama, to sam već rekao par puta, kako su ostavili nama, mi tako moramo ostaviti našim mladima. Oni sudjeluju po okolnim općinama na svim manifestacijama. Evo godine su čak imali zaprege u Zagrebu, znači na Zrinjevcu. Ovo je sad velik trud jedan da oni upregnu konje, da se spreme u nošnju i sve, znači, ali vidi se da naši domaći ljudi i ovi koji su došli sa strane, da hoće da pokažu našu i tradiciju i nošnju i sve ostalo. Iako se radi o tek trećoj manifestaciji, priča je to o dugotrajnoj tradiciji, a koja će se u Sikirevcima zasigurno još i nastaviti.